moram govoriti o emocijama, jel? One se više to nisu o nekim činjenicama. Dakle, ako i pogledate ovoga, i ovaj motel, koji je još uvijek u ruševnom stanju, onakav kakav je bio 1991. kada smo izbili 19. studenog na ovu lokaciju po osvajanju Lopske 18.11. onda je ovdje sve na neki način kao da je vrijeme stalo. Neću reći da se čuju one granate, da se one čuju još ovoga naši prolazi, ali sve podsjeća ovoga na to i samo mjesto budi ovoga emocije i sjećanja na sve što se tada ovoga događalo i na sve ono što nas je u onome ovoga trenutku okupiralo. Od sreće koje smo imali zbog pobjede do velike tuge za one naše poginule hrvatske branitelje, čija su nažalost imena i ovdje na ovim stečcima. Ivanić grad je zajedno s općinama Kriš i Kloštar Ivanić ove godine se našao, rekao bih, odnosno našao je svoje mjesto ovdje gdje je već trebao biti po meni znatno prije. To je na mjestu Kričke gdje ćemo kroz podizanje našega stečka se pridružiti svim ostalim gradovima koji su 1991. godine sa svojim braniteljima sudjelovali u obrani naše Hrvatske na ovom području. Evo, izuzetno mi je čast, izuzetno mi je zadovoljstvo da danas ovdje možemo podići naš stečak, naš spomenik, spomenik svim našim braniteljima, svim onima koji su ovdje poginuli, a ima ih podosta. Svake godine se nalazimo ovdje. Zašto je Trokut na Oskar obilježavanje bitno kao i sva ostala mjesta ovog tipa u Republici Hrvatskoj? Pa gledajte, Trokut gdje se mi sada nalazimo je mjesto gdje su, nažalost, poginuli nekoliko naših hrvatskih branitelja koji su nama otvorili put u nove pobjede koje smo tada u listopadu, studenom i prosincu osvajali. Nešto malo sjevernije od nas i nalazi se spomenik 56. samostalne vojne koja je napadala Korita i oslobađala Korita od okupacije srbočetničkih agresora. U samom jeku, najžešćem jeku agresije na Republiku Hrvatsku prije 23 godine, kada je trećina Republike Hrvatske bila okupirana, kada je Vukovar bio pred padom, ovo je bila jedna značajna akcija koja je poslala više poruka. Jedna je od tih da se ne predajemo, da se borimo, suprotstavljamo se agresiji, a druga da smo upravo tu i pobijedili, da smo odbili tu agresiju. Nažalost, operacija Trokut i sama operacija Orkan 91. nije prepoznata, medijski nije poznata u Hrvatskoj kao neke druge operacije, na tome moramo poraditi da upoznamo hrvatsku javnost ime. Riječ u tijelom i promosta. Dakle, ovaj spomenik je jedan od ljepših spomenika iz Domovinskog rata koji je podignut poginulim hrvatskim braniteljima. Ostaje trajna uspomena na žrtvu hrvatskih branitelja, svih onih koji su poginuli i ostavili svoje živote za slobodnu Republiku Hrvatsku, ali kao zahvala i onima koji su dan danas živi. Mi često zaboravimo žive branitelje i njima treba ukazati isto tako zahvalnost, jer svi smo mi ponudili svoje živote domovini. Nažalost, metak je jedne htio, a druge nije. Ovdje moramo gledati, ovaj spomenik podignut je svim poginulim braniteljima u periodu 1991-1995. godina, dakle, koji su sudjelovali i u obrani ovog ratišta za vrijeme napada 16. motorizirane brigade Banja Lučkog korpusa i koji su poslije toga sudjelovali u oslobodilačkim operacijama u Bljesku. Prema tome, ovoga njihova imena možete ovoga vidjeti danas na ovom spomeniku. To su ispred 65. samostalnog bataljuna, to su Jozo Čalušić, Marijan Lažeta, Zdravko Katić, Renato Smolčić, Josip Konečni, Josip Kalčević, Igor Filips, Đuro Brkanić, Željko Brenc, Marijan Presnec, Ivica Domitrović i Damir Đenđeš.
Na ovom ratištu život su položili i pripadnici prve gardijske brigade koji su isto tako s područja otoka Ivanića, to su Igor Fiket, Mladen Dijanek. U operaciji Bljesak poginuli su na ovom području i pripadnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Rudolf Perišin i MUP-a RH Zdravko Malnar. Ordaniću, koji je značaj ovog lokaliteta u ratnom putu 65. bataljuna? Ako počnemo po pojedinačnim primjenama pojedinih postrojbi u sastavu 65. pa i same 65. vojne, ona je djelovala upravo na području zapadne Slavonije, nešto sjevernije prema Kričkim brdima, a istovremeno dijelovi te postrojbe su djelovale od samog početka 29. listopada 1991. u oslobodilačkoj operaciji Orkan, to je bila specijalna protuoklopni vod u Starom Grabovcu i iza toga prva satnija, odnosno njen prvi vod, kasnije nazvan Masni Krapi, koji su istovremeno i bili u 11. mjesecu ovdje 18. i 19. kada je oslobođena Lovska, odnosno kada su prvi kao osloboditelji ovdje ušli i na teritoriji Trokuta, na kojem se danas nalazi i ovo zaista lijepo spomen područje na kojem smo i podigli između ostalog i mi stečak našim 16-orici poginuli s područja otoka Ivanića. Mora se reći nešto da već sama činjenica da ovdje se nalazi popis od 314 imena poginulih hrvatskih branitelja za sebe je sama već dovoljno značajna. Dakle, na ovom ratištu gdje smo i mi imali svoju postrojbu, zapravo je bio branjen pravac, ako hoćemo, u konačnosti prema Zagrebu. I zapravo ga taj dio snaga Banjalučkog korpusa koje su trebale i imale cilj presjeći Hrvatsku na pravcu prema od Daruvara prema Bjelovaru, zapravo je trebao omogućiti presjecanje Hrvatske i oslobađanje onih snaga okupatorske JNA i srbočetničkih postrojbi da se otvori put prema Zagrebu. Možemo dakle reći da su zapravo ovdje oni zaustavljeni. Oni su apsolutno, i to ste mogli čuti iz riječi ovdje zapovjednika operativne grupe Posavina, brigadnog generala Rudija Stivčića, isto tako generala pukovnika Marijana Marekovića, koji je ovdje zapovjedao sa prvom gardijskom brigadom, da je upravo tu zaustavljena udarna snaga Banja Lučkog korpusa i zaustavljeno njegovo napredovanje
u 1991. godini, a u 1992. godini već počinju mirovni procesi, zapravo ulazak mirovnih snaga i tako dalje, do sve zaključno sa 1995. godinom, operacijom Bljesak, kada ovo područje u onom dijelu koje nije bilo oslobođeno 1991. godine bude oslobođeno 1995. Uz vas zapovjednike i branitelje koji su sudjelovali u borbama na ovom području, ovdje su danas bile i članovi obitelji poginulih, neki po prvi puta. Pa gledajte, vjerojatno sam razlog zašto su po prvi puta leži u ovom monolitu, stečku, teškom 5,5 tona, na kojem su sada po prvi puta na ovom spomen području ispisana imena 16 poginulih branitelja s područja otoka Ivanića. Vjerojatno je da je bila taj stečak podignut prije, njihova nazočnost bi bila i ranije. Međutim, ovo je sigurno bila prva prigoda da se poklone ovdje sjećanju na svoje najmilije, kao što ovog puta i svi branitelji imaju to priliku uz ovaj stečak koji je neposredno pred ovo otkrivanje i današnju proslavu podignut prije nekih 9 dana. Pa ovakav jedan monolit podići, ako hoćemo, i kroz današnje sve pravne, odnosno papirološke zavrzlame, a i financijske probleme, nije jednostavno to učiniti samostalno. Dakle, inicijativu osnovnu je imala zajednica udruga proizišljih iz Domovinskog rata grada Ivanića, te općina Križ i Kloštar, Udruga Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata 91 otok Ivanić bila je operativni nositelj u tom dijelu, a partnerstvo su nam pružili upravo grad Ivanić, te općina Kloštar Ivanić i Križ. Moram reći da smo imali razumijevanja i od strane Ministarstva branitelja, na čijem natječaju smo prošli, i ministarstvo je za podizanje ovog stečka izdvojilo 120.000 kuna, a razliku su uplatile jedinice lokalne samouprave, dakle grad Ivanić, te općine Kloštar, Ivanić i Križ, u ravnopravnim dijelovima.